Izuzetno mi je zadovoljstvo pozdraviti vas ovdje na prvoj od dvije plenarne sjednice koje se održavaju u Strasbourgu. Između ostalog, ovdje smo raspravljali i o nastavku pomoći Ukrajini, što je, kako sam istakla, ključno kako bi poslali poruku svim onim autokratama koji čekaju trenutak slabosti Evropske unije, kako bi izvršili ono što Putin čini invazijom na Ukrajinu i kako bi ugrozili stabilnost našeg susjedstva. Prije svega izdvajam i stabilnost same Bosne i Hercegovine, što stalno ističemo ovdje u Europskom parlamentu, koja je ključna za sigurnost i europskih granica, ključna za sigurnost Hrvata koji u njoj žive i zbog toga činim sve da ovdje pokažem kako otvaranje pregovora mora se desiti sa Bosnom i Hercegovinom, ali prije svega mora se postići politički sporazum i dogovor o promjeni izbornog zakona kako bi Bosna i Hercegovina apsolutno bila sigurna da će svaki njezin građanin imati uvažen svoj glas i biti legitimno zastupljen u institucijama. Evo već 2 godine se i u Sjevernoj Irskoj pregovaralo konačno da se ispoštuje dogovor Velikog petka i mi vidimo da je Sjeverna Irska dobila svoju vlast koja je bazirana na sporazumu Velikog petka. To je ono što želimo i tražimo i od Evropske unije, što tražimo i od naših američkih partnera da se ispoštuje i sa Dejtonsko-pariškim mirovnim sporazumom. Ovdje je izuzetno zanimljivo da i raspravljamo i o govoru mržnje, osudi govora mržnje protiv muslimana, protiv židova, koje se sada redovito zbog svega onoga što se dešava u Gazi nakon velikog terorističkog napada na židove je izazvalo buru prosvjeda i izazvalo je buru i napada na antisemitskih, a i antimuslimanskih. Međutim, ispod radara prolazi ono što se dešava u Mostaru, gradu iz koga dolazim, gdje apsolutno postoji jedna velika haranga, jedna velika, apsolutno nemoralna napadi na skupinu studenata na sveučilištu u Mostaru koje je prozvano zbog plakata kojima poziva u svoju ljetnu školu, znači gdje se prikazuje Stari most. Stari most, još jednom ponavljam, je simbol 3 naroda, 3 vjere, 3 kulture i simbol pomirenja. Svaki dalji napori da se Stari most prisvoji kao samo simbol jednog naroda, jedne vjere i jednog perioda u bosansko-hercegovačkoj povijesti bit će strogo osuđen i bit će apsolutno prijavljen i UNESCO, jer univerzalna vrijednost Starog mosta jeste u njegovoj multietničnosti, multikulturalnosti i slojevitosti njegove povijesti. Ono što sam šokirana i začuđena je nevjerojatna količina mržnje, vulgarnosti s kojom se susrećem na internetu i s kojom se susrećem kao žena, političarka u mom radu. To raspravljamo ovdje, a uskoro usvajamo i zakon koji će biti harmoniziran na razini Evropske unije, koji će osuditi svako takvo maltretiranje žena i tražiti da se u svakoj od evropskih zemalja uvede isti način kažnjavanja i isti način apsolutni osuda za govor mržnje i govor nasilja koji se čini nad mladim ženama, nad starim ženama i nad svim onim ženama kojima je apsolutno negirano pravo govora i pravo da sudjeluju u političkoj vlasti, pravo da kažu ono što misle i za ono što se zalažu. Još jednom ponavljam, do kraja ću govoriti, do kraja ću imati tu slobodu da kažem ono što želim, ono što mislim, a ovdje u Europskom parlamentu ću se zalagati da svi oni koji prijetnjama i kukavički se kriju iza različitih profila na svijetu interneta, jednog dana ćete se suočiti sa onim što Evropska unija priprema za vas, a to je kazna za svaki takav napad i kazna za svako takvo psihološko nasilje, jer mislim da i tome treba jednom doći kraj. Hvala.